Sljedeći korak jeste izbor domene proračuna. To radimo na sljedeći način. Imamo mogućnost da bude to 3D ili 2D. U 2D možemo birati koja će to biti ravnina. Mi ćemo raditi sa 3D. SolidWorks nam daje mogućnost da mi koristimo simetričnost od domene proračuna, time ćemo uštediti na samom vremenu i proračuna i olakšat ćemo samom računaru da to izračuna. Pošto ovo je jednostavan model, mi ćemo ovu ponuđenu domenu proračuna uzeti. Daje nam mogućnost da označimo i granice kontrolne zapreme, odnosno kontrolnu površinu i samu kontrolni volumen da označimo drugom bojom. Sljedeći korak jeste izbor graničnih uslova. SolidWorks nam daje mogućnost da unesemo masani protok, volumenski protok, ulaznu brzinu, izlazni masani protok, izlazni volumenski protok i izlaznu brzinu. Mi ćemo unijeti kao prvi granični uvjet ulaznu brzinu na ovu površinu iznutra. I normalno na površinu koja je označena 0,1 metar u sekundi. Sljedeće što ćemo raditi jeste pritisak unijeti kao graničnu vrijednost, a prije tog ćemo napraviti presjek. I sada idemo vrijednost atmosferskog pritiska, statički i ukupni pritisak, vrijednost atmosferskog pritiska na izlazu, ponuđena vrijednost u paskalima i još ćemo označiti vrijednost realnog zida. Odnosno stavit ćemo da ova cijev ima RZ hrapavost cijevi 0,08 mikrometara. Mogu sam reći tu i još drugi temperatura zida i nismo označili površinu, treba je označiti ta površina. Sljedeći korak su ciljevi. To su globalni ciljevi. Prvi, na primjer, vrijednost statičkog pritiska, minimalnog, prosječnog i maksimalnog u cijeloj cijevi, naravno tu daje nam mogućnosti i drugi izbora, ali kome treba nek stavlja. Sljedeći jeste cilj u tačci. Mi ćemo izabrati ovaj od ponuđenih tačno sa određenom koordinatom. Ovako dodajemo tačke, mijenjamo koordinate tačke u kojoj želimo po x, y i z osi. Ako smo neku slučajnu tačku izabrali pogrešno, možemo je obrstati ovdje, ili ako smo sve izabrali pogrešno, možemo i sve obrstati. I naravno moramo mu reći šta to nas zanima u toj tačci. Na primjer, brzina i brzina po x. Ok. Sljedeći cilj će biti volumenski cilj, odnosno zapremenski cilj. Treba nam određeni volumen koji ćemo označiti gdje nas to zanima. Nacrtamo obično jedan valjčić. Buni se zbog domene, ali sad ćemo isključiti. Vidite, upitnik odmah izbaci. Sada isključimo kao da ga nema tu. Samom proračunu refrešujemo i sada ok. Sada označimo taj novi izmodelirani dio i zadamo parametre koji nas zanimaju za taj volumen. To je taj Revol 2, provjerimo jest, to je taj.
I sada tu označimo parametar koji želimo da nam izračuna na tom volumenu. Na primjer, uzet ćemo prosječni statički pritisak. Sljedeći cilj jeste površinski cilj. Cilj na određenoj površini, na primjer minimalna vrijednost, prosječna i maksimalna statičkog pritiska na ovoj površini ulaznog dijela cijevi. I izračunski cilj. Na pomoću odgovarajuće formule, na primjer brzina u ovoj tačci pomnožena sa prečnikom cijevi, stavimo da je to bezdimenzionalna veličina prije tog. I podijeljena sa viskozitetom vode. Idemo na OK. I preimenujemo to u Reynoldsov broj.